kako klanjati. Prijatelji, od zahvalnosti Allahu je da ga obožavamo s njemu najdražim dijelom, a to je namaz. Allah je rekao, redovno molitvo obavljajte, naročito ono krajem dana i pred Allahom ponizno stojite. Ali znate li kako se klanja? Prije namaza moramo se pripremiti i to tako što ćemo se abdestiti, obući čistu odjeću, stati na čisto mjesto, okrenuti se prema kibli. Nakon toga ćemo srcem zanijetiti namaz. Potom ćemo podići ruke naspram ušiju i reći Allahu ekber. Potom ćemo staviti desnu ruku preko lijevene prsa. Potom ćemo proučiti fatihu i nešto što nam je lahko iz Kur'ana. Potom ćemo učiniti ruku, izgovarajući Allahu ekber. Na ruku ćemo reći Subhane Rabbil Azim tri puta potom ćemo se ispraviti sa rukua izgovarajući semi Allahu li men hamideh, rabbena Potom ćemo se spustiti na seđdu izgovarajući Allahu ekber. Na seđdi ćemo reći subhan rabbi ala al tri puta, potom ćemo sjesti izgovarajući Allahu ekber i reći rabbi gfirli, varhamni, varafini, varzuqni. Potom ćemo reći Allahu ekber i učiniti još jednu seđdu, i na seždi ćemo reći Subhane El al A'la tri puta. Potom ćemo ustati na drugi rekat i učiniti ponovo sve što smo učinili na prvom rekatu. Ali nakon druge sežde ćemo sjesti i proučiti tešehud. Nakon toga ćemo se okrenuti na desnu stranu i reći Assalamu Aleykum wa Potom se okrenuti na lijevu stranu i izgovoriti isto. Ako namazima tri rekata kao akšam, nakon prvog tešehuda ćemo ustati na treći rekat na kojem ćemo proučiti samo fatihu. Potom ćemo učiniti rukua ispraviti se sa rukua učiniti sečdu dva puta, potom sjesti na drugi tešehud. A ako namazima četiri rekata kao jacija, ustat ćemo na četvrti rekat pa ćemo onda sjesti na drugi tešehud. Potom ćemo predati selam na desnu stranu riječima. السلام عليكم ورحمة الله ان الياان استاس رجمع السلام عليكم ورحمة الله